Nakon odlično odrađene snježne kraljice, Sljemenski crveni spust odradio još jedan svjetski skijaški kup, i to u sinhroniziranom skijanju. Zagreb je po prvi puta domaćin ovakvog atraktivnog sporta. Sinkroskijanje ima zvijezde baš poput alpskog skijanja, a na Sljemenu su se pojavila najveća imena. Evo, pokazali smo da možemo organizirati po najtežim uvjetima odličnu utrku, mislim da će se raditi sljedeće. Nova forma skijanja sigurno je bila uživancija za mnogobrojne navijače. Riječ je o utrci u kojoj dva para startaju istodobno na paralelnoj stazi, a osim brzine, bitan je i umjetnički dojam. Trudili smo se da ljudi se malo educiraju, mislim da će to biti sve popularnije. Evo, skijanje nije samo vrhunsko, ono koje vidimo na televiziji, svim su utrkama, skijanje ima i puno više iza toga. Spektakl je odrađen. Organizatorima za prvi puta čista petica. Sljedeća godina sigurno će donijeti još puno novosti i naravno više navijača, ali i samih natjecatelja.